U nastavku emisije, poštovani gledatelji, kao što sam u uvodu rekla, jedna dosta zanimljiva tema. Naime, jučer je, odnosno u četvrtak, je na Katoličkom sveučilištu održana zanimljiva tema posvećena braniteljima oboljelima od PTSP-a. O čemu se točno radi, reći će moji današnji gosti. S nama je gospođa Eva Kirchmajer-Bilić. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. I Srećko Katić, dobar dan, dobro nam došli. Vi ste već dugo uključeni u ovaj projekt. O čemu se točno radi? Prvo, hvala vam ponovno na pozivu. Dakle, mi imamo građansku inicijativu pod nazivom Veteranski kulturni centar, koji je zamislio nekoliko svojih projekata pod nekim podnazivima. Jedan od tih naziva je posttraumatski uspjeh, posttraumatski stres ili posttraumatski uspjeh, koji je začetnik je dr. Božidar Popović, psihijatar i psihoterapeut iz Opće bolnice Našice. I sa tim projektom želimo ukazati da na svakoj traumi koja se dogodila tijekom Domovinskog rata i tijekom poraća je moguće pretvoriti uspjeh ako ju usmjerimo na jedan kvalitetan način i kroz to naše predavanje koje su to sve tehnike kako bi se mogao taj posttraumatski stres pretvoriti u posttraumatski uspjeh. Ono što nam je uvijek bila želja ići prema mladima i da njih uključimo u kreiranje toga sadržaja, jer mi već i branitelji i civilne žrtve i općenito civili znamo što se događalo na ovim prostorima, ali studente trebamo uvući kroz određene predmete, povijesti, psihologije ili nekih drugih predmeta, kako bi mogli oni upravo, kako sam rekao, kreirati zajedno taj sadržaj, da idemo svi zajedno u neku novu, bolju budućnost. Branitelj će dati nekakav svoj presjek što se dogodilo i biti jedna dobra volja, a s druge strane studenti mogu shvatiti onda što se to dogodilo i izazvati u njima emociju, da to bude inspiracija da oni kreiraju nekakav svoj sadržaj. Dakle, na temelju vlastitog iskustva, iskustva sa terena, iskustva koje vi imate, branitelji, prenijeti mladim ljudima onu pravu istinu, ono što se doista dogodilo. Apsolutno. Ali imate nekoliko metoda. Da, upravo tako. Veteranski kulturni centar je zamislio više sadržaja. Jedan od toga je glazbena terapija što je pokrenula moja prijateljica i kolegica Eva Kirchmajer-Bilić. S druge strane, dr. Popović koji ide sa tom jednom psihoterapijom. Ja bih pokrenuo kao sportaš opet jedan način rekreacije kao oblik psihoterapije. Zatim isto tako želimo se udružiti u radu sa braniteljskim zadrugama da ukažemo na kvalitetu rada koliko je bitan za rješavanje određene problematike koje tišti braniteljsku populaciju. A ono što je najvažnije je da se izražavaju kroz umjetnost. Dakle, da i branitelje i civilne žrtve, neću reći natjeramo, nego da ih nekako probudimo da svu onu svoju i patnju i kvalitete koje su doživjeli tijekom Domovinskog rata, da to prenesu u neki oblik umjetnosti. Da li to kroz fotografiju, kroz snimanje filma, kroz pozitivne knjiga. Vrijednosti. Samo pozitivne vrijednosti. Naravno, trauma uvijek postoji, obilježeni smo svi sa njom. Ali treba je nekako izbaciti iz sebe, treba i kanalizirati. Tako je. Mi smo to nazvali kultura preživljenja. Kultura je traume ako ostanete zaglavljeni u stalnom tome repetiranju stvari koje su se dogodile tijekom rata. Ako dođete u kulturu preživljenja, tada nešto ste napravili sa sobom, a kultura zahvale dolazi od mladih koji kreiraju sadržaj na kulturi preživljenja. Evo, tako smo to na neki način to bi trebalo biti i ono što na čemu branitelji, za čim branitelji zapravo najviše teže, to je to dostojanstvo koje bi trebalo imati, koje bi trebalo prenijeti i na mlade ljude. Pa tako. Zapravo kad ih oni cijene i kad mladi ljudi, ta druga i treća generacija spozna što se točno dogodilo, što je bilo iz prve ruke, onda je na neki način to je satisfakcija samim braniteljima. Ono, pa tako je. Mi zapravo želimo retoriku prilagoditi mladim. Oni žive puno brže. Prilagoditi čitavu priču kroz internet, kroz neke nove metode današnje koje mladi koriste i da njima govorimo na jedan razumljiviji način. Jer braniteljska retorika im nije toliko poznata kad nisu toliko emotivno uvučeni ako to nisu djeca koja čiji su žive roditelji. Sa braniteljima. Da, onda njima to nepoznato. Ali ako im uspijete pronaći model koji smo mi evo uspjeli pronaći, polako to plasirati, naravno uz profesiju, uz dekane fakulteta, znači profesija mora to odabrati da ako oni prepoznaju to, oni trebaju dati dozvolu da li mi možemo ići dalje ili ne. Ja predlažem sada da poslušamo izjavu gospodina doktora Božidara Popovića koji je trebao biti naš gost, ali nažalost zbog spriječenosti, zbog drugih zauzetosti, drugih tribina koje ima diljem Hrvatske, nije mogućnost, ali smo uzeli izjavu pa možemo poslušati.
Tribina je posvećena posebno mladima, studentima, dakle mladima koji su rođeni u vremenu završetka rata ili vremena kada je rat već završio, što znači da cjelokupni angažman našeg Veteransko kulturnog centra osmišljava tribina, gostovanja, radionice u kojima povezujemo, integriramo članove društva i one koji su sudjelovali u Domovinskom ratu na jedan vrlo aktivan način i na sve one druge koji tek, ja bih rekao, na tim vrijednostima Domovinskog rata, svojim djelovanjem, svojim učenjem, svojim radom, svojim poduzetničkim aktivnostima mogu dati doprinos hrvatskom društvu. Naš angažman su na dvije razine. Jedan razine je ovaj, rekao bih, medicinski, psihijatrijski, no drugi dio koji ovom tribinom želimo naglasiti je društveno priznanje, odnosno aktivnost društva i izgradnju kulture zahvalnosti za ljude koji su, radi se o desecima, stotinama tisuća ljudi koji su svojim životima, svojim tijelima, svojim angažmanom dali ogroman obol i doprinos. A to znači da društveno priznanje je jedan vrlo značajan parametar u bilo kojoj kulturi, tako i u hrvatskom društvu. I time želimo dati doprinos daljnjim izgradnji toga istoga. Evo, čuli smo vrlo jednu zanimljivu izjavu kultura zahvalnosti. Gospođa Kirchmajer, vi to pokušavate ostvariti kroz glazbu. Tako je. Evo, ja kao predstavnica akademske zajednice uključena u braniteljsku i populaciju, znači naših dragih hrvatskih dragovoljaca Hrvatskog obrambenog domovinskog rata, želim na isti način pozvati i Hrvatsku akademsku zajednicu, hrvatske intelektualce, znanstvenike, umjetnike, kulturne djelatnike, da svi na svojim područjima u kojima smo specijalizirani radimo i tražimo, pronađemo svoj put kako prožeti cijelo društvo vrijednostima pobjede Hrvatskog domovinskog rata, vrijednostima hrvatskih junaka, ratnika, naših heroja koji su svuda tu oko nas, koji evo danas ih zaista možemo sretati svuda oko sebe, doći, pružiti im ruku, saslušati njihovu priču, pogledati njihove duboke, tople oči, jer iza toga se zaista krije jedinstvena jedna priča koja je odabranim ljudima dana jedan put u životu, a isto tako i jedan put u povijesti hrvatskog naroda. Ja vjerujem da su branitelji zapravo nekako pronašli mene prije 2-3 godine kada je Stožer za obranu Hrvatskog Vukovara napravio veliki skup u Zagrebu. Cijeli proces prikupljanja 650 tisuća potpisa za dvojezične, odnosno što smo zvali kao protiv ćirilice natpise koje je i Ustavni sud potvrdio, nekako me angažirao da počnem promišljati. Naime, ja sam u vrijeme Domovinskog rata studirala, školovala se, gradila svoj obitelj, svoju karijeru. Imali ste priliku u tim teškim vremenima, ipak, ali tako? To je, evo, na neki način, danas, nakon 20 godina stjecanja iskustva, skupljanja te karijere, životnog promatranja i toga što su nas hrvatski dragovoljci i branitelji podigli, okupili, ponovo nekako probudili, me potaklo da promišljam što sam ja to zapravo i kako živim. Zašto ne djelujem ili mogu li djelovati. Dakle, i ponovo evo pozivam sve kolege i prijatelje da se odazovemo, pogotovo akademsku zajednicu, studente, mlade, priči, vidjeti kako i gdje možemo djelovati na promicanje cijeloga društva o istini, o pobjedi, o hrvatskom domovinskom ratu, o svakom pojedinom heroju, junaku i ratniku koji je eto iz svojih školskih klupa, tenisica, traperica, jednom intuicijom, beskompromisno stao na branik domovine, ni ne znajući da će izgraditi slobodnu Hrvatsku, na koncu i meni omogućiti da budem danas to što jesam, kao i moje obitelji i evo i mojim kolegama koji su danas na svom poslu i studentima. I da kroz tu kulturu zahvalnosti zapravo im se na neki način vrati sve ono, kao što ste rekli, kao što ste vi, gospodin Karić, otišli u tenisice, ali tako? Da, upravo to, s 18 godina. Sa 18 godina ste dragovoljac, vi ste taj, kako bih rekla, taj profil dragovoljca, branitelja, studenta, srednjoškolca koji je otišao u tenisicama i koji naprosto želite tim mladim ljudima koji danas imaju isto toliko 18, 19, 20 godina upravo, na jedan način prikazati. Evo, nastavite. Pa evo, ovo ste baš lijepo rekli. Kada smo imali predavanje sada na Hrvatskom katoličkom sveučilištu, moj prvi naslov je bio kakva je
poveznica branitelja uopće sa studentima? Pa prva je poveznica upravo ta da sam u tom trenutku imao godina koliko oni danas imaju na fakultetu. Da. Isto tako ono što želimo ukazati da trenutno postoji jedan globalni rat u kojemu dolazi do ekstrema, do raznih terorističkih napada. Ne daj Bože da se dogodi nešto i u Hrvatskoj. Kako će ti studenti danas reagirati? Mislim da branitelj sa svojim iskustvom može njih uputiti šta kada dođe do jednog iznimnog stresa, kako reagirati. Njihove profesije će biti, hoće biti psiholozi, psihijatri, liječnici, svećenici. Nebitno kako u tom trenutku te ljude zaštititi poslije kroz neke oblike terapije ili na samom terenu. Također tu su i mirovne misije. Tek ćemo se sada uključiti za odlazak u nove mirovne misije ili u humanitarne misije i te mlade ljude treba pripremiti. Smatram da iskustvo hrvatskog branitelja je veliko i da uz takavu koordinaciju fakulteta i branitelja oni mogu kroz svoje iskustvo upravo dati doprinos odgoju budućih generacija da shvate koliko je bitna ta ljudskost, ljubav, solidarnost koju smo imali tijekom domovinskog rata. Humanizam je jedna pozitivna strana. Rat je sam po sebi nešto negativno. Međutim, treba staviti nešto, izvući te sve pozitivne strane domovinskog, onoga pravog domovinskog obrambenog rata kao što je vođen u Hrvatskoj. Evo, mi smo zbog toga krenuli, kako sam rekao, ta retorika. Kako je najlakše prilagoditi studentu i ljudima koji nisu emotivno uvučeni u domovinski rat, a to je kroz neki oblik umjetnosti. Zbog toga je glazbena terapija koju provodi kolegica Eva je vrlo važna. Mi smo sad imali promociju upravo na Katoličkom sveučilištu, prvi koncert veterana. I sada zamislite, tu ima invalida i 100%-nih i kada se mi nađemo ne govorimo puno, samo pjevamo. To je na jedan način i naša nova jedna profesija. Možda ćemo se isprofilirati da budemo stvarno odlični u tom pjevanju i mislim da je to jedan poticaj da branitelj nije ostao zakopan u toj svojoj traumi, nego on danas pjeva, bez obzira koliko mu je teško. Gospođo Kirchmajer, kako pjevaju? Odlično. Dajte mu sve. Odlično. Iznenađujuće. Zaista je jedna posebna atmosfera i cijela ta pripovijest oko rada sa vezanog uz glazbu, jel moglo bi se reći glazba je nešto uvijek popratno, zapravo je itekako sastavni dio naših života u svim segmentima od djetinjstva do odrasle dobi. Također je bila značajan velik dio tijekom hrvatskog obrambenog rata. Braniteljima malo se o tome danas i premalo govorimo, potrebito je i tu temu otkrivati, istraživati i dalje ju nastavljati i predstavljati pogotovo evo, najmlađoj populaciji. A evo ovaj susret kroz glazbu i kroz te glazbene radionice kao što je vjerojatno puno toga donio i mojim dragovoljcima, isto tako je jako puno donio i meni. I tekako sam puno kao osoba i čovjek dobila. Ja sam... I puno saznate kroz te razgovore, kroz te priče, kroz glazbu. Već, puno vam otkriju, je li tako? Već sam određene stvari bila i u kontaktima s njima. I prije saznala za taj tip pjevanja i zbora. Sam na jednoj reportaži negdje vidjela da u Karlovcu takva jedna priča postojala. I to oduševljenje tih pjevača, zboraša, dragovoljaca koji u tom zboru pjevaju me zapravo potaklo da možda i nešto sama tako pokrenem, iniciram. Evo, mi imamo člana zbora, istina, u četvrtak nije mogao biti s nama, ali gospodin Marijan Almaši, 100%-ni hrvatski ratni vojni invalid u kolicima koji iz Vinkovaca putuje na probe i prema njemu zapravo organiziramo naše rasporede. Evo, pozdravljam i gospodina branitelja dragovoljca, gospodina Gorana Malinovića, koji je također bio sad s nama. Jedna posebno lijepa, jedinstvena atmosfera i jedinstvena prigoda, vjerujem, i njima i meni. Svakako jedno veliko, veliko iskustvo. Najteži invalidi imat ćemo priliku i snimati da vidimo, moramo vidjeti kako pjeva. Vi ćete stajati sa strane i davati ocjene. Šalu na stranu, zaista jedna hvale vrijedna aktivnost, hvale vrijedna akcija. Evo, kada je umjetnost i o književnosti riječ, moramo reći, bilo je u našim vijestima da je Nacionalna i sveučilišna knjižnica također organizira niz predavanja vezanih za domovinski rat kroz književnost. A znamo da i branitelji imali smo priliku čitati njihova književna djela i njihove pjesme. To je način i liječenja i traume i svega onoga što su proživjeli. Mi smo pokrenuli prije 2 tjedna
redateljice koja je bila ovdje kod vas, Biljana Čakić. Napisali smo jedno 10 scenarija za dokumentarni film ili za serijal. Trenutno su natječaji i ovdje na Hrvatskoj televiziji i Hrvatski audiovizualni zavod i nešto od Europske unije, pa smo poslali ja kao scenarist, Biljana Čakić kao redatelj, pa ćemo vidjeti da li ćemo uopće dobiti te projekte. Ako ih dobijemo, idemo snimati film ili serijal koji govori upravo o hrvatskom uspjehu, a posvećen je braniteljima Domovinskog rata. Ja sam nedavno otkrio nekoliko silnih branitelja koji su 100% RVI, što nisam mogao vjerovati da su čak i profesionalni sportaši. Kako ne? Mi smo imali priliku razgovarati sa zamjenikom predsjednika Udruge 100% invalida Domovinskog rata, koji je sportaš, završio kineziologiju. Zaista i oni, tako kažem, koji nisu invalidi, su ostali oduševljeni. Eto, tako da želimo te priče ispričati i da te priče budu motor i motivacija i samim braniteljima da nešto naprave sa sobom, ali ne treba toliko ni po braniteljima, nego upravo da vide i drugi ljudi koliko se i danas taj veteran uistinu trudi sa sobom, raditi na sebi, da je nasmiješen, da je dobre volje, unatoč cijeloj toj traumi. I ono uvijek što i doktor Popović govori, što se naglašava, to se povećava. Yeah. Mi smo kao nacija u jednoj, onako zarobljeni malo u jednoj traumi zbog tog Domovinskog rata, a nekako branitelj bi onda mogao i pokrenuti upravo novi taj trend. Je, tako da smatram, ali moramo pokazati kroz glazbu, kroz film, kroz književnost. I njegovo uključivanje u društvo na taj način, recite. Dakle, ja bih rekla da se upravo evo po tom stresu koji je u tom specifičnom okruženju sladan, nadvladan, kada se išlo intuitivno u obranu vlastite domovine, ne znajući da će ju zapravo i stvoriti, otkriva da se u čovjeku nalazi jedan izniman potencijal. I da ga evo i danas mi trebamo ponovo otkrivati, on je tu pokraj nas. Dakle, evo, ako dođemo i do Savske, možemo doći, pozivam sve da dođe, pruže ruku hrvatskim dragovoljcima, sjednu. Evo, tu je bilo spomena o 100%-nom ratnom vojnom invalidu, košarkašu Ivici Vujici, koji je znači i reprezentativac Hrvatske. To se nalaze zaista velike priče i veliki potencijali u tim ljudima i koje treba zaista iskoristiti. Mi koji ih imamo i koji evo nismo bili tamo kada i gdje je trebalo, nego smo se školovali, to sve što sada damo moramo jednostavno iskoristiti i ponuditi. Evo, mi pokušamo i kroz ovu emisiju zapravo slušati te ljude, raditi njihove priče, otkrivati njihove osjećaje, emocije, njihove traume, ali i njihove pozitivne strane, puno toga, kao što ste rekli, gdje god dođete, razgovarate s njima, vidite da je to itekako puno pozitivne energije, pozitivnog razmišljanja i naprosto ih treba dati i taj dignitet se na taj način se postiže i dostojanstvo i dignitet svih tih ljudi koji su bili Domovinskom ratu. Upravo je važno i zbog naših mladih, kako i djece hrvatskih dragovoljaca i branitelja, tako i svih ostalih koji su evo više ili manje, uglavnom ako nisu imali priliku, ali da ju i na ovaj način steknu pravu istinu i da se ta prava istina promiče u pobjedi i u junaštvu. Da, ali posebna priča i posebna tema je sigurno jedna od tema ove emisije, bit će i Domovinski rat u školama. Na koji način se Domovinski rat i vi možete zapravo predavati u školama i prenositi. Ja što i radim. Vi to radite, da. Zato sam potakla ovu temu. Vi ste jedan od onih dragovoljaca, ima ih još po udrugama i brigadama koji svojim iskustvom, svojim radom mogu itekako informirati mlade, reći im što je Domovinski rat? Da, to, ono što treba biti jako oprezan, to je da treba dosta konzultacija sa profesorima povijesti koliko koju djecu ovisno o dobi opteretiti sa tom temom i prilagoditi upravo priče. Ono što je dobro kod fakulteta da možete se doslovno opustiti, ali da to mora biti edukativan sadržaj i da iza toga mora postojati nekakva uvijek pozitivna poruka. Zbog toga sa školama imamo jednu temu koju smo kroz građansku inicijativu Veteranski kulturni centar pokrenuli, a ovo sa prema fakultetima pokušavamo kroz recimo 20 ili 30 sati nastavnog programa uključiti studente da obrađuju teme po pitanju braniteljske populacije jedan na jedan, da pozovemo jednog veterana kao svjedoka i da on priča o sebi koliko on naravno o tome želi i da netko od studenata pokuša od toga napraviti recimo diplomski rad ili novinarski članak ili nešto snimiti. Sad ovisno u koji predmet smo došli i smatram da je to onda ta komunikacija. Zapravo kreiramo zajednički sadržaj. Nije sve ostalo na priči, nego iz toga će se izroditi nešto što je zajedničko i studenta i samoga branitelja. I ostati dokumentirano, zapisano u jednoj
ili diplomskom ili možda magisterskom ili doktorskoj dizertaciji, kao što radi Memorialno-dokumentacijskom centru na temelju brojnih istraživanja upravo na temu Domovinskog rata. Evo, za kraj našeg razgovora još nam recite što dalje spremate, gdje vas možemo vidjeti, koju tribinu organizirate. Pa evo, sad nastavljamo sa našim probama, obogaćujemo repertoar, proširujemo članstvo, angažiramo se i na drugim područjima vezano ili uz baš same glazbene radionice ili u samo pjevanje, ali evo to je jedno sad široko područje i kreću razni pozivi, ali moramo se ponajprije i dobro pripremiti. Gospodine Karić, vi? Pa evo, upravo je sad ovo, kako mogu reći, probijen zid prema fakultetima, pa ćemo vidjeti da smo i samo na jednom fakultetu, to je već silan uspjeh, i da imamo kontinuirano djelovanje po semestrima, recimo 3 mjeseca, da možemo govoriti o vrijednostima iz Domovinskog rata. To je veliki uspjeh. S druge strane, ako slučajno prođemo na natječaju za film ili serijal, uskoro možda u jesenskoj šemi nekog HRT-a možda ćemo se vidjeti. To je, vi znate jako dobro da je to veliki proces. A s treće strane, ono što pokušavamo da Veteransko-kulturni centar zaživi u svom vlastitome prostoru, pa sada krećemo i sa arhitektom i sa muzeolozima, tako da napravimo jedan elaborat koji bismo onda ponudili. Tu trebamo naravno pomoć, pa da vidimo da li se može to izrealizirati. Kad imate sjedište, onda je nekako puno lakše i kreirati taj sadržaj. Jedno mjesto. Ali sigurno će biti prilike da još s vama razgovaramo o vašim vrlo, vrlo dobrim i pozitivnim tribinama i radu, gdje nastojite, što je vrlo važno, vrlo bitno, uključiti mlade ljude kako bi na pravi istinski način spoznali sve vrijednosti Domovinskog rata i ljudi, dragovoljaca i branitelja, veterana koji su sudionici Domovinskog rata. Evo, za kraj, ako imate još jednu poruku? Pa ništa, evo, iskreno, cijela ova naša inicijativa je Vedruga duha. To je ono što danas... Pozitivno gledati. Pozitivno ga, da, i stvarno trudimo se sa svima surađivati. Ja nekad kažem, i kad imate neprijatelja, i dalje vas nešto veže, a to je da želite zaštititi svaku svoju grupaciju ljudi. Pa utoliko smatram da ovdje ne postoji u Hrvatskoj toliki oblik neprijateljstva i da uvijek postoji oblik komunikacije, ako je istinska želja, da će uvijek se pronaći način suradnje. I želja mi je da se više mladih uključi i da osjete da je to i dio njihovog identiteta, jer oni žele kreirati bolju budućnost, a mi smo svjedoci da im možemo u tome pomoći. Hvala lijepa, gospođo Kretmajer. Evo, ja ponovo pozivam Hrvatsku akademsku zajednicu, hrvatske intelektualce, znanstvenike, umjetnike, studente, da sa svojim djelovanjem svako na svom području prepozna kako cijelo društvo Hrvatsko i pogotovo vezano uz budućnost i naše mlade može ispreplesti sa svim vrijednostima i pobjede Hrvatskog obrambenog Domovinskog rata i pogotovo vezano uz naše heroje koji su tu među nama i koji su jedno nadahnuće za sve te stvari koje možemo dalje činiti. A emisija Veterane mira obećava da će pratiti sve događaje koji budu vezani akademsku zajednicu, pogotovo koja bi se trebala, moramo reći, više uključiti, više angažirati. Ima potencijala intelektualnog i raditi na istraživanjima, na analizama tako značajnih događaja i datuma kao i ljudi kao što je Domovinski rat. Hvala lijepa, gospodo, što ste bili moji gosti. Objavljujem, odnosno najavljam još susreta sa vama, priča i sa ljudima s kojima radite i sa invalidima Domovinskog rata. Evo, jedan od njih je danas trebao biti naš gost, nažalost, zbog bolesti je u zadnji trenutak odustao, ali bit će priča, bit će tema, obećajemo, razgovarat ćemo o tome. A jedna od naših sljedećih priča, poštovani gledatelji, je podsjećanje na 21.